koordinacije, suradnja sa HEP-om, koja trebala ili nije trebala biti na Hvaru, pa treba li taj čovjek koji je toliko kompromitiran sada i dalje biti na čelu HEP-a? I kako mu rade? Pa ja bih za početak rekla da je jedan dio te priče kojeg čitamo iz medija da se radi o bliskom suradniku i prijatelju premijera i stranačkom definitivno drugu, i mislim da sva ova pitanja trebate pitati premijera. Biće zanimljivo vidjeti kako će postupati hrvatske institucije, kako će postupati DORH, koji je kompromitiran u zadnjih nekoliko mjeseci i godina do toga da im više nitko ne vjeruje, ali prije svega treba pitati premijera, koji vjerujem da će vam opet reći da ne zna o čemu se tu radi. A generalni moj komentar na to da neki HDZ nešto vjerojatno ilegalno gradi i ilegalno posluje, šta je tu novog?